Dragi kolege i prijatelji, iskorištavam ovu priliku da vas pozovem na moj predstojeći kurs javnog nastupa i vještine govorništva koji će biti održan u Novom Sadu 27. juna u subotu. I ono što je veoma bitno jeste da je svakome od nas potrebna vještina javnog nastupa. Dakle, bilo da ste osoba koja se zaista i bavi nekim poslom gdje je potrebno javno nastupati ili praktično vam je javni nastup potreban u porodičnim odnosima, u ličnim odnosima, čak i u flertu, u poslovanju generalno, u prodaji i slično. Dakle, to je jedna vještina koja će definitivno da vas izdvoji od prosjeka, od svih drugih ljudi, jer je potrebno znati kako na najbolji način prikazati ono što želimo da kažemo ljudima, kako da nas ljudi najbolje prihvate, kako da shvate ono što mi zapravo njima govorimo i kako da se pravilno izražavamo za sve to vrijeme. Ono što je bitno da će na kursu da bude jedan individualni rad sa svakim polaznikom, maltene ponaosob, gdje se ima 14 praktičnih vježbi koje se rade u toku tog dana. Nekoliko stvari koje ćemo raditi na kursu koje treba da znate jeste kako savladati strah od javnog nastupa, kako ostvariti kontakt sa publikom, kako biti dobar govornik, prezentator, kako govoriti pred kamerama i tako dalje i tako dalje. Dakle, suština ovog kursa jeste da vi savladate tu govorničku vještinu, odnosno vještinu javnog nastupa, da biste bili dopadljivi svakoj vašoj narednoj publici, ma ko ta publika bila. Ono što je naravno i činjenica i interesantno da se svako od nas bavi javnim nastupom, iako toga većina ljudi zapravo i nije svjesna. Ali svaki dan mi radimo neki svojevrsni javni nastup. Bilo da je to pred nekom većom publikom, bilo da je to u odnosu 1:1, bilo da je to u poslovnim, društvenim, privatnim odnosima, ali vještina javnog nastupa je svakome od nas potrebna. Dakle, pozivam vas da se prijavite na naredni kurs. Sve podatke imate u linku u opisu ovog videa. Moje ime je Boris Teodosijević i vi ste dobrodošli.